Danas nas okružuje više od 15 milijardi uređaja koji su dio interneta stvari. To su, na primjer, navigacija, pametni satovi i kućanski uređaji, autonomni auti i još puno toga. Na sveučilištu Vern naučit ćeš programirati i povezivati Internet of Things uređaje te postati inženjer interneta stvari. Na studiju učimo računarstvo, programiranje, elektrotehniku. Učimo kako povezivati aplikacije, sklopove i senzore kako bismo napravili, na primjer, svoj program. Naučit ćemo te osnovama računalnih mreža, programskim jezicima i cyber sigurnosti, kao i povezivanju uređaja na mrežu, dizajnu proizvoda i njihovih korisničkih sučelja. Studij mi se sviđa jer je multidisciplinaran, nudi jako puno praktičnog rada, postoji mnogo mogućnosti za buduće zaposlenje, od software developera do project menadžera, a učimo čak i o osnovama poduzetništva. Internet stvari je studij za one koji žele koristiti najnovije tehnologije za razvoj najmodernijih inovacija koje mijenjaju svijet na bolje. To mogu biti pametni gradovi, autonomna vozila i slična rješenja koja olakšavaju naš život. Ako su te stvari tvoj thing, onda upiši Internet of Things na Vernu.